Dobro, evo, dobar dan svima. Danas sam u obilasku grada Siska. A sam obilazak započeo je jutros sa sastankom sa gospođom gradonačelnicom, s kojom smo na sastanku prošli projekte koji su projekte važnosti za funkcioniranje grada i u dijelu komunalne infrastrukture i u dijelu društvene infrastrukture, a svakako posebno je bila zainteresirana za status obnove, konstrukcijske obnove, prije svega zgrada, višestambenih zgrada ovdje u gradu Sisku. Kao što vidim, danas nazočimo u stvari prvoj organiziranoj konstrukcijskoj obnovi višestambenih zgrada na području Banovine, odnosno na području Sisačko-moslavačke županije. Stoga ovaj dan jest poseban, rekao bih, u tome što je krenula konstrukcijska obnova u organizaciji države višestambenih zgrada. Takvih zgrada, u ovom slučaju radi se o dvije zgrade sa ukupno 38 stanova i jasno da će omogućiti i povratak naših sugrađana u svoje stanove. Preksutra je na sjednici Vlade zakon o obnovi, novi zakon o obnovi. O njemu sam puno puta govorio, pa onda mogu samo reći da će on ubrzati značajnu obnovu, ne samo ubrzati, nego pojednostavniti procedure, što nam je važno. Jer nema brze obnove bez brzog protoka zahtjeva od naših sugrađana kroz državna tijela i realizacija, odnosno pristupanje samo je obnovi, odnosno izgradnje zamjenskih kuća. Istodobno je prisutan na Vladi i program, kao sam najavio, program obnove u dijelu stambenog zbrinjavanja naših sugrađana koji su prije svega u kontejnerima, bilo u kontejnerskim naseljima ili u kontejnerima pored svojih obiteljskih kuća. Značajan to broj objekata. Preko 2500 kontejnera smo u ovom trenutku utvrdili da je na području Banovine i grada Zagreba, i odnosno područja obuhvaćenog zagrebačkim potresom, i to je ogroman izazov da bismo, kao što sam rekao, do 1. studenog doista našli primjereniji smještaj. Rekao sam i ponovit ću, nećemo za svih njih moći toliki broj zgrada obnoviti. Nije moguće to. Ali, rekli smo da ćemo svima njima osigurati primjeren smještaj u jednom od vidova privremenog smještaja ili konačnog smještaja, kao što je zakonom predviđeno, a koji će oblik i način podrazumijevati i biti sadržan u programu koji ću predstaviti na Vladi u srijedu.